Snimanje milenijske fotografije, predstavljanje narodne baštine Petrinjskog kraja, svečana procesija i svečana sveta misa u župnoj crkvi Svetog Lovre bili su dio sadržaja ovogodišnjeg Lovrenčeva u Petrinji. Sada smo počeli sa ovom milenijskom fotografijom koja je zapravo 521. po redu, a 6. u gradu Petrinji. Možemo čak reći da je i 7. budući je prva milenijska napravljena samo s jednim čovjekom radi evo probe. A inače prvu milenijsku napravili smo 2006. i to povodom 10. godišnjice rada Turističke zajednice grada Petrinje. I to teme su nam bile grad prve hrvatske tvornice salame i grad tradicije i kulture. Potom smo imali milenijsku fotografiju sa najvećim sendvičem, isto povodom naše najveće manifestacije Lovrenčevo u Petrinji. Također povodom 200. godišnjice gradske limene glazbe, tako da smo promovirali naš grad kao grad glazbe. I evo danas, naravno, naša tradicija, naše lončarstvo koje seže i daleko ranije nego što je to 18. stoljeće kada su obrtnici bili udruženi u lončarski ceh. Naravno, zadovoljni smo i što naš grad njeguje dalje ovu tradiciju, što imamo sljedbenika našeg posljednjeg lončara, znači Mateja Stanešića, a sada je to gospodin Valentino. I vjerujem da je ovo jedan od proizvoda koji će postati i ostati prepoznatljiv na širem našem turističkom tržištu. Izuzetno mi je čast da sam ponovo u Petrinji, jer kad je to sve počimalo, grad Petrinja je to prepoznalo, taj projekat, tako da je sve to jako bitno evo, da se dođe do ovoga. Ovaj puta smo išli korak naprijed pa smo Stucku nacrtali tu dolje na podu. I zahvalio bi se mojim milenijskim prijateljima Marjanu Pribiloviću i Zvonku Polaneku što su zajedno s nama jučer cijeli dan i noć to crtali. Ostavit ćemo malo traga i nakon milenijske fotografije. Evo sad očekujemo ljude, oni će biti okolo, ispunit će ovaj trg. Tako da ćemo napraviti jednu ovako posebnu milenijsku fotografiju. Vidjet će se toranj crkve Svetog Lovre i na taj način obilježiti ovogodišnje Lovrenčevo. Dovoljno je reći Lovrenčevo i tebi u slavu, grade moj, sa dubokim sjećanjem, sa svime onima što je naš grad proživio i uvijek je sjećanje prije 21 godinu kada smo došli u naš grad. Grad koji ima svoju čast, koji ima svoj ponos i danas sve Petrinjke i Petrinjci su u našem parku. Ova milenijska fotografija pokazuje jedno zajedništvo. Pokazuje da iz našeg parka, od našeg Svetog Lovre zrači prije svega ono što je najvažnije, ljubav i jedno veliko zajedništvo. Zajedništvo koje daje poruku kako ići u budućnost. Budućnost je pred nama. Imamo dobre šanse. Te šanse trebamo iskoristiti. Ja svim Petrinkama, svim Petrincima, svim dragim prijateljima čestitam od srca našeg zaštitnika Svetoga Lovru. Lovro koji je uvijek bio i ostao ponos. Bio je zgarište. Evo, iz njega je niklo ono što niče, a to je samopouzdanje. To je ono što svaki čovjek mora imati. I na kraju uvijek je crkva bila ta koja je nosila jednu pozitivnu energiju. Ja želim da grad bude grad dobrih prilika, da grad ima šansu sa mladim ljudima i siguran sam da ovaj izgled grada koji želimo promijeniti, to mogu prije svega mladi ljudi. Čestitam svima svojima suradnicima, čestitam svim ljudima koji su pokazali kako biti prvi u Hrvatskoj u energetskoj priči, kako biti efikasan grad, ekonomski dobar grad, energetski grad i ono što je najvažnije,
možemo reći, ekološki grad. Imamo ta 4E i ajmo raditi. I treba se svaki dan zapitati, svaki čovjek koji se ujutro probudi, što možemo promijeniti da ovaj grad bude bolji. Informacija koja dolazi sa strane od ljudi koji su došli ovdje ili bili prije par godina, dolazi pozitivna da se nešto mijenja i da možemo zajedničkim snagama napraviti puno više. Rekao sam, svaki građanin za svako Lovrenčevo i kroz 365 dana mora pokazati i doći i reći ja sam bio dio grada, ja sam ga promijenio i ja sam nešto dobro napravio. To je ono što trebamo svi živjeti, jer ta pozitivna energija nas nosi i moramo je gajiti i moramo jedan drugome priznati i imati poštovanje prema svim vrijednostima koje grad ima, a to je grad koji definitivno prednjači sa tom energijom koju je sakupljao u progonstvu i to progonstvo nas je natjeralo da budemo još bolji i još bolji, ne zato što imamo komplekse, nego zato što mi smo platili u Domovinskom ratu ogromnu cijenu i što to treba neko artikulirati. Evo, i zato je ta baština da damo jasnu poruku, ja neću biti zločest, ali uvijek me boli i to moram reći, da Petrinja je zapostavljena kad gledamo Knin i kad gledamo Vukovar, da je Petrinja nije prihvatljivo da imamo lijepe naše 3 u Čitluku, a da nemamo jednu Petrinju. Mi imamo od Čitluka i od mnogih oni koji su pokazali svoju baštinu 10 puta bolju i 10 puta jaču. Dragi prijatelji grada Petrinje, meni je večeras veliko zadovoljstvo i čast da vam mogu čestitati našeg Svetog Lovru sa iskrenom vjerom i željom i nadom da ćemo pokazati kao uvijek za naš blagdan kako se veselimo, kako je Petrinja uvijek bila grad dobrog gostoprimstva. Posebno mi je drago što večeras mogu pozdraviti prvog čovjeka metropole i budućeg premijera Hrvatske. Gospodine Bandiću, dobrodošli u grad heroj, grad svih pobjeda, grad koji je u Domovinskom ratu platio ogromnu cijenu i vjerujte mi da ste došli na pravo mjesto u pravo vrijeme. Dobrodošli, hvala. Evo, ja vas sve skupa lijepo pozdravljam. Malo mi je grlo otišlo, pa evo, ispričavam se. Je veliki pljesak za našu Danijelu. Molim vas. Onda veliki pljesak za mog prijatelja i gradonačelnika Petrinje, Dumbovića. A sada najveći pljesak za koordinaciju udruga branitelja proistekli iz Domovinskog rata grada Petrinje. Najveći pljesak. Oni su, sad ću vam reći zašto, zato što su oni najzaslužniji za slobodu Petrinje, slobodu Zagreba, slobodu naše domovine. Ali ima još nešto. Oni su jučer uputili dopis uredu gradonačelnika i uredu za branitelja grada Zagreba i zatražili besplatne udžbenike za svu djecu Petrinje. I ja vam mogu reći da će djeca Petrinje, to mogu obećati kolegi Dumboviću i brigadiru Miodragu Demu, nositelju naše 6. izborne jedinice, invalidu Domovinskog rata koji je ovdje s vama, i za njega jedan veliki pljesak, molim vas. Mogu obećati, nakon 15 godina besplatnih udžbenika djeci grada Zagreba, da će 2016. na 2017. sva djeca Petrinje imati besplatne udžbenike. Hvala vam i živjeli. Za dobru zabavu u večernjim satima pobrinula se zvijezda večeri Danijela Martinović.
godinama, satima. Mira, pred mene dođe